Видели сте. Malo me strah, uzbuđena sam, ali sve u svemu ok. Nastavili smo s preobrazbom 56-godišnje Silvane Macinić iz Pazina. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Kako ste? Dobro, hvala. Izvolite. Tijekom proteklog tjedna, dentalni je centar postao novi dom radišne Istrijanke. Opsežna stomatološka rekonstrukcija zubala uključivala je pripremu te izradu 18 porculanskih ljuskica i navlaka. Po time mislim da smo morali prvo izvaditi sve zube koji se nisu dali sačuvati, a oni koji su ostali smo morali izliječiti, pojačati. Danas je došao cirkonski rad koji ćemo trajno zacementirati i koji će krasiti pacijenticu u dugi niz godina. Osjećaj mi je malo neobičan, ali to je sve dok se ne priviknem. Evo, gospođo Silvana, zašli smo u posljednju fazu vašeg ekstremnog makeovera. Vidim, promjena je itekako već vidljiva. No kako bi ona bila potpuna, ja vas vodim k modnoj kreatorici koja vas već nestrpljivo očekuje. Iako trendovi za nadolazeću sezonu predlažu print te jarke boje, većina žena bi se trebala prikloniti bazičnim modelima neutralnih tonova. Stvarno tu ima jako puno lijepih haljina, da je teško se odlučiti na jednu. Kada se gospođa Silvana pojavila kod mene, bila je sportski odjevena, pa sam pretpostavila da nije neki veliki ljubitelj crne. Prva kombinacija koju smo isprobali bila je šljokasta crna haljina. Naravno, niti se ona dobro osjećala njoj, niti se meni svidjelo kako joj stoji. Nakon toga sam je preporučila jednu varijantu smaragno-zelenog baršuna. Međutim, ona sama kaže da je to malo tumač, da bi ipak voljela izgledat malo više mladenački. Na kraju našli smo zajednički jezik. Gospođa Silvana se odlučila za bež haljinu uz svijetlu boju remena, veselu. Izgleda jako lijepo, bit ćete zadovoljni kada je vidite. S obzirom da se ja u haljini baš i ne osjećam, uvijek sam u hlačama, ali ova krem mi tako lijepo stoji, ostala sam iznenađena. Vrijeme za još jedan posjet doktoru Bagatinu, koji će obaviti posljednje korekcije na Silvaninu licu i tijelu. Danas ćemo lice gospođe Silvane dodatno pomladiti sa preparatima na bazi hijaluronske kiseline. Važno je napomenuti da je hijaluronska kiselina koja se nalazi u filerima prirodan sastojak kože koji se gubi sa starim. Aj, super se osjećam. Dodatno ćemo gospođu Silvanu podvrgnuti tretmanima Face Upu i Med Contouru. Zahvaljujući najmodernijoj tehnologiji, danas je i uz neinvazivne tretmane pomlađivanja lica i oblikovanja tijela moguće postići željene efekte u rekordnom roku. Face Up djeluje na način da se pacijent prvo podvrgne blagom mehaničkom peelingu, a nakon toga na lice se nanose brojni nutritivni sastojci koji mu vraćaju elastičnost i mladenački sjaj. Med konturom otopit će se sve masne naslage na željenim dijelovima tijela, a tijekom narednih 48 sati eliminirat će se iz organizma putem urina. Ne bi li ju riješili neželjenih dlačica, Silvanu smo uputili priznatom dermatologu koji će ju s pomoć lasera trajno riješiti dugogodišnjeg problema. Dobar dan, dobrodošli. Lijepo se. Danas ćemo uraditi najmoderniju metodu uklanjanja dlačica pomoću laserske tehnologije. Tretman je bezbolan, nema nikakvih komplikacija, traje svega 10 do 15 sekunda, nakon čega slobodno idete kod kući. Treba napraviti oko 6 tretmana i možda 1 do 2 tretmana održavanja godišnje.
I Silvanine probleme s vidom riješit ćemo u rekordnom roku. Iz tog smo ju razloga uputili u vrhunsku očnu kliniku. Dakle, ona ima samo tu takozvanu staračku dalekovidnost, odnosno nosi naočale za čitanje. Staračka dalekovidnost ili presbiopija nastaje zbog toga što oko nakon određene dobi izgubi mogućnost zaoštravanja na bliske predmete. Nakon preoperativne obrade i pregleda vidjeli smo da ona je kandidat za taj takozvani intrakor postupak, dakle skidanje dioptrije za blizinu. Ovaj laser posjeduje tek 10 svjetskih klinika. U svega nekoliko minuta Silvanina dioptrija bit će korigirana, a naočale će za nju postati stvar prošlosti. Evo, gospođo Silvana, je li bilo strašno? A nije. Dobro, bilo je brzo, sve je dobro prošlo, odlična operacija prošla. Gospođa sad prvih dan, dva će vidjeti na blizu malo mutnije, međutim nakon toga svakim danom će vidjeti sve bolje. Kod lijepe i njegovane kose, pogledajte što savjetuju stručnjaci iz Kene Akademije. Posljednja stanica Silvanine transformacije, Kene Akademija, u kojoj će se stručnjaci pobrinuti za promjenu njezine frizure i make-up. Gospođić, ćemo prvo promijeniti boju. Učinit ćemo njezinu, inače, smeđu boju koju ima do sada, jednom onako malo sjajnijom i toplijom, što jako lijepo priliči njezinim godinama i njezinom tenu. Nakon bojanja ćemo kosu iznjegovati Careline keratin tretmanima. Kene Careline proizvodi hrane kosu i pomažu ravnotežiti prirodne funkcije vlasišta. Nakon tretmana kosa je zdrava, podatna i sjajna. Što se tiče samog šišanja, odlučili smo se za jednu bob frizuru. Ja bih rekla vječni bob, koja jako dobro pristaje i starijim i, ja bih rekla, i mlađim. Gospođi ćemo staviti parcijalne trepavice. Make-up će biti jako clean, jako fresh. Oko očiju ćemo napraviti jedan lagano smeđi smoky. I uz usta ćemo staviti nekakvu boju breskve ili pinki, samo da je jako fresh. Sve u lijepoj i njegovane kosi donosi vam Kene. Tijekom svoje preobrazbe Silvana je podvrgnuta faceliftingu koji je uključivao liposukciju brade, a kirurzi su joj riješili podočnjaka uklanjanjem suvišnog masnog tkiva i kože s područja donjih kapaka. Preostale bore na licu zaglađene su uz pomoć filera te najmodernijih tretmana za pomlađivanje, a med konturom smo joj zategnuli ostatak tijela. Za blistavi osmijeh pobrinuo se doktor Štimac, ugradivši 18 navlaka i ljuskica na zube, dok joj je dermatolog uz pomoć lasera trajno uklonio neželjene dlačice. Naposljetku smo joj korigirali i vid te promijenili styling. Stigao je i veliki trenutak koji ste s nestrpljenjem čekali, pa pogledajmo novo lice radišne Istrijanke Silvane. Evo ga, gospođo Silvana, napokon smo došli do kraja vašeg makeovera. Zaista promjena je nevjerovatna. Nema više podočnjaka, lice je zaglađeno, no naravno, što vi o svemu mislite? Ja sam ugodno iznenađena, nisam vjerovala da će doći do takvih promjena, a stvarno se svima zahvaljujem i jako, jako sam oduševljena i preporođena. Evo, od svih operacija možete li izdvojiti onu koja vam je najviše prirasla srcu? Mogu i to sam najoduševljenija sa podočnjacima i kako su prije bili, sad jednostavno nemaj. To mi je najveće olakšanje. To svakako neće biti jedino veselje. Naime, evo, za svega dan, dva postat ćete i baka. To mi je jedan od najradosnijih dana koje očekujem u mom životu.